Slušao sam pozorno ovo izlaganje od strane gospodina Bujanovića, ako sam dobro zapamtio prezime i ne mogu se načuditi s kojom tako lakoćom se opravdavaju stvari koje se ne mogu opravdati. Dakle, što se tiče uredbe EU, ona je došla u 10. mjesecu prošle godine, bila je hitna uredba Vlade da bi trajanje ove zapravo cijele mjere bile do 30.6. Danas mi to dobivamo na izglasavanje da bi se po hitnom postupku izglasao zakon koji pod broj 1 će trajati par dana, što je smiješno uopće ići braniti. Dakle, smiješno je to ići braniti uopće. Ali dobro, mora dobiti čovjek ko što je gospodin Vrban došao ovdje popit metak u Hrvatski sabor, mora i gospodin drugi to napraviti. Druga stvar, dakle retroaktivno se sada obuhvaćaju dakle manji kapaciteti, dakle to je pod broj 2. 3, da imaju intelektualne, da žele priznati zapravo, rekli bi da su vrlo vjerojatno ovo prepisali iz slovenskog zakona. Pod broj 4, općenito kada tako nešto nameće EU kao što su ovakve uredbe, tu ima nekoliko problema. Problem broj 1 jest da niti jedna zemlja od 27 spomenutih u EU nema jednake izvore energije. Neko je više usmjeren prema suncu i vjetru, neko je više usmjeren prema vodi, neko je više usmjeren prema nuklearnoj energiji. U tom smislu i postoji određeni sukob unutar EU koji će energent prevladati, odnosno da se velike sile sačuvaju energente na kojima su počivali proizvodnja njihove električne energije, tipa Francuska sa nuklearnom energijom. E sad, kad tako EU to nameće, primjerice, nije samo to problem. Hrvatska ima drugi problem, a to je da je proizvodnja električne energije se nalazi na jugu, a potrošnja se nalazi na sjeveru. I tu cijelu električnu energiju treba prevesti dakle, sa juga na sjever. Ja nisam vidio da je HERA koja je obezglavljena, znači obezglavljena, ti ljudi, ja ne znam kako donose odluku, ali sigurno gospodin Vrban i Kinderman Lončarević ne donose, nego su tamo lutke određenih igrača. Mi nemamo još uvijek peteročlano vijeće koje bi trebalo, to je premijer obećao da će napraviti da bi se mogle donositi odluke, inače Kinderman Lončarević je povezana na svoga muža u HEP-u koji je tamo postavljen, prije svega bio od Gorana Granića, a sada je lutkica od Frane Barbarića. Znači, te stvari i procese treba znati, to trebaju ljudi uvidjeti na koji način se donose određene odluke unutar energetskog sustava RH. Znači, potrošnja je sjever, jug je proizvodnja, taj dio nije riješen. Znači, taj prijenos energije nije riješen. Konjsko-Melina nije riješeno, a 6 do 7 gigavata instalirane snage čeka u energetskim odobrenjima, pitanje da li će se odobriti. Vrlo vjerojatno neće. A znate zašto neće? Zato što bi to bio pokazatelj da HEP kao takav nema niti jedan instalirani odnosno pripremljeni projekt iznad 1000 MW ili manje, niti 500 MW. A znate zašto je to tako? Zato što HEP kao takav vodi Frane Barbarić koji nije ništa drugo nego nekretninski mešetar koji o energetici nema pojma. I onda kad bi i trebao proizvoditi, znate kako proizvodi to? Kupuje trgovačka društva. A zašto kupuje trgovačka društva? Zato što su ona izuzeta iz javne nabave, pa onda se možeš lakše dogovoriti sa određenim konzultantima koji će tu u elaboratima napisati cijenu koju ti želiš da košta taj instalirani projekt. Ono šta, mislim, meni je gotovo nevjerojatno da dolaze ljudi koji bi trebali voditi energetiku, pa reći recimo zašto nije strategija da nam solari nisu na kućama, nego se sad stavljaju na poljoprivredna zemljišta. Zašto nemamo solare na kućanstvima? Znate zašto ih nemamo? Jer imamo kvote za poticanje proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora energije i visoko učinkovitih kogeneracija koja datira iz 2020. godine. Znate šta je vidljivo iz te odluke? Kako je Ćorić pogodovao velikim igračima. Jer on tu govori da, moje prvo pitanje, zašto je 200 MW instalirane snage dano sunčanim elektranama između 50 kW i 500 kW, a s druge strane iznad 10 MW imamo 600 MW. Šta je trošak proizvodnje solara je veći ili manji, jel? Isto i tu si ne postavljamo strateško pitanje, govorimo kao zamjenjujemo ruski plin i tako dalje. Ma stoji to sve, ali si treba isto strateški postaviti pitanje, nitko nije ovdje protiv solara.
nego si strateški treba postaviti pitanje gdje se komponente za solare proizvode. Odgovor je Kina. I šta smo sad onda napravili? Da smo jedan energent odnosno ovisnost za jedan energent zamijenili sa ovisnošću za drugi energent. Nitko ne govori o tim strategijama. By the way, zašto mi nemamo odnosno zašto se ne izgrađuju ti proizvodni kapaciteti? Zato što se onda pogoduje uvoznicima električne energije. Evo, gospodo, objasnite cijeloj javnosti kako to da je Frane Barbarić kupio 450 milijuna eura uvozne struje na 5 godina. Znači čovjek je kupio na 5 godina. To se nikad u povijesti HEP-a nije dogodilo. I onda možete ići odmah istraživati koji su to bili trejderi, pa bi trebalo ispitati onda imovinu jednoga Sprčića ili ostalih, znači kuma od Ćorića, ili recimo kako to da se baš određeni lobisti za obnovljive izvore energije nalaze u istoj zgradi u Ministarstvu gospodarstva. Pa onda dobijemo ovakvu činjenicu da te igrače, dakle te velike instalirane kapacitete dobivaju onda veliki igrači, a ne naši ljudi koji bi trebali to instalirati. Sad zamislite da recimo imamo na našim krovovima 500 megavata instalirane snage, to je otprilike negdje oko 50-ak tisuća kuća. Niti imate problem dalekovoda koji nije riješen, a moglo bi se riješiti vrlo jednostavno konjsko melina sa 3 dodatne žice. Imamo naše dalekovode, kablovi se proizvode u Hrvatskoj, evo bili su RIZ odašiljači i to je bilo uništeno kako bi se onda moglo oligopolski kupovati brojila od određenih proizvođača. Imamo transformatore kod nas, dakle to je moglo biti također in-house proizvodnja za nekako strateško dugoročno gledanje energetske strategije. I tu će se dolaziti sa nekim strateškim dokumentima i tako dalje, a nikad nećemo saznati koji je to stvarno put Hrvatske koji bismo mi trebali zauzeti. Vjetroelektrane, pa ajmo i to raspraviti. Njemačka, odnosno Scholz, donijeli su odluku na federalnoj razini da će samo 2% teritorija Njemačke biti pokriveno sa vjetroelektranama. Kad je Hrvatski sabor, odnosno gospoda iz energetskog svijeta, kad su oni dali nekakav prijedlog da se točno napravi kolika će biti pokrivenost primjerice sa vjetroelektranama, da se ne događaju situacije ko sa Cista Provom. Nitko nije tu protiv vjetroelektrana i solara, ali mi moramo govoriti o tim stvarima gdje se vjetroelektrane ljudima rade praktički u dvorištu. Dok zapravo Francuska akademija za energetiku i tako dalje, Njemačka, Ujedinjeno Kraljevstvo govori da bi se vjetroelektrane trebale graditi na minimalno kilometar do kilometar i pol od stambenih objekata. Ja ne vidim da se mi o takvim stvarima razgovaramo, nego to je sad jedna pomama za tim obnovljivim izvorima energije što nije loše. Mi trebamo stremiti tome. Ali koji su pros and cons cijele te strategije? Mi to ne vidimo. Nadalje, hidro. Šta je sa Zakučcem? Pa oni generatori iz '67. i '71. kad su bili ili '68. kad su se mijenjali su bili bolji nego ovi sada. Šta je sa Zagrebom na Savi? Gdje evo sad se Sava promijenila zbog određenih kaskada što su Slovenci napravili, promijenio se tok. Mogli smo imati 6 malih hidroelektrana, rješavati već polako Zagreb sa samodostatnošću. I to je isto jedno od rješenja. Kaže, plin iz Rusije, dobro, ok, takve su sankcije, ajmo zašto nećemo onda uzimati plin iz Turkmenistana? Govorim sad kao opciju, kao strategiju, gdje se mogla primjerice izgraditi ta famozna termoelektrana u Rijeci, napraviti jedan set solarnih elektrana na kućanstvima, napraviti hidroelektrane, popraviti generatore i turbine koji datiraju valjda iz Austro-Ugarske. Pitaj Boga kad će grunut koja od njih, pa ćemo imati onda prave katastrofe na tim hidroelektranama na našim rijekama. Ja ne znam kako vas iz tog energetskog svijeta s takvom lakoćom doći u Hrvatski sabor i braniti nekakvu uredbu koja je smiješna na kraju dana. Sad ćete vi, ja ne znam koji se pametnjaković sjetio toga da vi sad idete još retroaktivno obuhvaćat objekte koje ni Europska unija nije obuhvatila. Evo, kako? Evo, vi mi recite kako?
Dakle, mogli smo rješavati to na način da se stvarno riješio koji je to optimalni portfelj, ne govorim sad na razini Hrvatske, nego na razini Europe, nego na razini Hrvatske sa našim potencijalima. Stvarno koji je to optimalni portfelj da smo mi stvarno samodostatni, a ne da HEP koji je trebao imati, odnosno i imao je milijardu kuna dobiti, ja ne vidim neke ozbiljne projekte, 3,5 megavata solara na Visu gdje dolazi cijela državna svita i slavi kao da su nešto napravili, bolje da se pokriju po ušima. Slovenija ima više instaliranog kapaciteta, Crna Gora ima više instaliranih kapaciteta. Ne znam ja s čime se mi tu možemo pohvaliti. Kaže jedan od kolega ovdje kao imali smo najjeftiniju struju i najjeftiniji plin. Je kad to tako vi prezentirate, ali recite ljudima da ste im uzeli jer ste morali dokapitalizirati HEP i pitanje da li će Europska komisija s obzirom na slučaj Plomina, da li će uopće odobriti 600 milijuna eura jer se to smatra kao grantom, odnosno državnom potporom. A ako to ne dobijemo, to znači da HEP neće imati novaca, znači da će vrlo vjerojatno morati ići u privatizaciju. Možda ne sada do ovih izbora, ali kako ste vi postavili te stvari, dakle to bi se moglo vrlo jednostavno dogoditi. Kako o tome ne govorite? Kako ne govorite o tome da ste u nekoliko navrata već upumpali novce u HEP koji, na šta se ti novci troše? Solare nemaju, hidroelektrane nemaju, vjetroelektrane rekli smo kupili su Korlat, nisu ga proizveli. Otpušteno je ja ne znam koliko sad već inženjera. Ljudi nezadovoljni. Na šta se ti novci troše? Ako mi nemamo instalirane kapacitete, a HEP je trebao biti vodeća rola u samoj tranziciji energetskoj. Šta na sponzorstva? Ugovore? Kome idu ti novci? Na vile na Hvaru koje si Barba Frane uplaćuje, odnosno gradi s našim novcima zajedno sa Metkorom Ćurinom, HEP-ovim kooperantom. Na šta idu ti novci? Na princezu nadzornih odbora? Na koga? Mislim, HERA, vi ste već od samih početaka vas nema. Tu je bio gospodin Vrban, mislim gospodin se bavi sa električnom energijom, preplašen čovjek koji bi trebao donositi važne odluke u krizama, viš čovjek ono, gledaš jel bi mu pomogao, jel ti ga je žao ili s druge strane ne znam. A i tamo mu žena radi u HERI pa je interesno vezan za HERU. Ha? Kako ćeš ti biti neovisan? Na koji ćeš način ti biti neovisan? Članska iskaznica HDZ-a tu pomaže, da, jer ne bi ni bio u upravnom vijeću da nema. I onda se dođe u Hrvatski sabor sa ovakvim uredbama i zakonima koje veze nemaju. Ili ko? Državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva koji je napravio kupleraj od tog gospodarstva. Ja samo dajemo slike, dakle, na temelju čega će se nositi, dakle, ta energetska strategija. Kako ste vi, to vi šaljete ljudima račune gdje vi govorite da ste vi njima spustili cijene, ali ne dajete onu drugu stranu. Da je HEP kapitaliziran, s druge strane da se izlazi na međunarodno tržište kapitala pa da će ljudi plaćati tu kamatu, da im se uzima novac kroz inflaciju, milijarda je uzeta, 400 milijuna je vraćeno sada kroz ove određene mjere. Znači treba davati onda pravu sliku da nije to tako da mi imamo besplatno, nego da ljudi zaobilazno, a da ne vide, plaćaju energetske cirkuse. Zašto kućanstva nisu mogla dobiti da se stavljaju solari? Neć se plaća priključak, neć se plaća mrežarina, nemaju gubitke kao što imaju dalekovodi koji su ne znam 7-10% gubitaka i ti svi gubici se moraju onda kasnije nadoknaditi na burzama po cijenama koje su basnoslovne, a mogli smo imati našu energiju jer je najjeftinija ona koju proizvedemo ovdje doma. I nitko ne može reći da mi kao Hrvatska ne možemo biti samodostatni. Ali kako ćemo mi biti samodostatni kad dobijete čovjeka danas koji ovdje dođe i kaže kako je ovo super uredba, kako uopće možeš doći u Hrvatski sabor i tako nešto ići prezentirati? Za par dana što će djelovati ovaj sabor gdje ste se još sjetili retroaktivno pokupiti novce. Ili recimo kako niste zaštitili lokalne samouprave, primjerice da kod izgradnje već tih vjetroelektrana da nisu to bagatelne koncesije pod broj 1 ili 2 da ih uključite kao stakeholdere pa da ljudi zarađuju novce, a ne da ih se potplaćuje tamo sa janjetinama i sa ne znam kakvim stvarima da mogu odobriti dozvole. Hvala. Hvala lijepa, bili ste točni u vremenu.